U Dalmatinskoj Zagori, carstvu Gange, Rere i Ojkavice pronašli smo klapsku senzaciju. Nije riječ o običnoj klapi, u njoj nastupaju jedino mladi. A na tronu kao najbolji u zemlji već su 2 godine. I Slavuj protrnu kad kate zapjeva. Dječja klapa Biokovski Slavuj neobičan je ponos za Gvozda. Kažu da su im baš kamen i bura krivi za te moćne i grlene glasove. Mi smo pioniri klapskog pjevanja za Gvozdu i kao što sam rekla, tunel naš još nije probijen, a mi smo već otišli na more. Otišli su nakon samo 3 godine pjevanja na festival dječjih klapa u Zadar i pobjedili. Već 2. se godinu ne daju s 1. mjesta. Dobru klapu čini dobar glas, volja i upornost. To je sve što treba. Imaju li Slavuj sve to? A naravno, i više od toga. Gdje god su zapjevali, dogovorili su novi koncert, a nastupaju iskrenom dječjom lakoćom, neprestano iznenađujući klape velikih. Oni obično misle, ajme, oni su djeca, šta će oni? Kasnije kad čuju kako pjevamo, onda većina njih nas pozove na svoje neke koncerte ili tako nešto. Iznenađeni uglavnom budu. 6 djevojaka i 1 mladić od 13 do 16 godina, to su Biokovski Slavuj. Sada uz pjesmu odrastaju, vjeruju da će u klapi zajedno i ostarjeti.